Hvala lijepo gospodine predsjedavajući, poštovani gospodine povjereniče. Naravno da je potrebno Europskoj uniji utvrditi pametne granice i naravno da trebamo iskoristiti novu tehnologiju i sve ono što nove tehnologije omogućavaju da bismo imali sigurniji život u Europskoj uniji. I nije sporno da trebamo i imati pametne granice i zbog problema terorizma, migranata, svega onoga što doživljavamo zadnjih mjeseci i godina. Međutim, inzistiram na fleksibilnom sustavu, inzistiram na sustavu koji će štititi osobne podatke, inzistiram na sustavu koji neće dovoditi u pitanje turističko gospodarstvo Europske unije kao danas najveće destinacije turizma u svijetu i inzistiram na tome da se vrlo dobro napravi cost-benefit analiza, jer je cijena koja se očekuje ovog sustava izvanredno visoka. Dakle, očekujemo od komisije zaista pravi odgovor kada govorimo o ovom projektu pametnih granica.